Je, dobro, pođe fin, sad. Idemo, možete kolega, kada su slobodno, nemojte odsvijati na vratima, molim vas, svi koji se zbijali. Da, prosim.
katoličke crkve, iako su svi sveci u katoličkoj crkvi veliki. Kad sam bio dijete, ja sam jako volio svetoga Antuna Padovanskog. Zato što sam znao završava školska godina kada dođe sveti Antun Padovanski. I onda počinje ljeto i odmor. I sveti Antun Padovanski je u stvari bio u jednoj školi, u školi samostana, manje braće, Kraljevaca, gdje je živio skrovito i ponizno, sve do jednog trenutka kada je trebalo propovijedati, nastupiti javno i tada je sveti Antun izašao i sviju zadivio svojim govorom. Evo, draga djeco, prvo se vama na početku ove svete mise obraćam da i vi možda zapamtite, ja vjerujem da imate prvog, drugog, trećeg najboljeg prijatelja, pa možete imati prvog, drugog, trećeg najboljeg sveca, a jedan neka bude od njih i sveti Antun Padovanski ili sveti Ante, koji će nas podsjećati da je važno u skrovitosti raditi, u skrovitosti se spremati, a to vidi Bogom dragi, naše srce, a onda doći će onaj trenutak kada ćemo javno nastupiti, kada ćemo pokazati svoja djela. A mi svi zajedno ulazeći u ovo sveto tajstvo misno, kada želimo moliti i uteći se u zagovor svetom Antunu Padovanskom, priznamo svoje grijehe i molimo oproštenje od Gospodina kako bismo bili dostojni božanskih milosti koje primamo svaki dan i svaki trenutak u svome životu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Brazavljeviću, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
ministrijantum tvome narodu, bio znameniti propovjednik i zagovornik u potrebama. Daj da njegovom pomoći kršćanski živimo i u svim iskušenjima osjećamo tvoju očinsku ruku. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige mudrosti. Umoti se i razmor dobije. Zavarno i primjer mudrosti. Zavoljih je više nego žena i zvijezda. I ništa ne cijeni bogatstvo u usporedbi s njom. Nisam ih htio uspoređivati ni s dragulima, jer je sve zlato pred njom kao malo pijeska, a srebre prema njoj kao blato. Ljubio sam je više od zdravlja i ljepote i zavolio više od svjetlosti, jer jezik njoj bez prestanka svijeta. A s njom došla su mi sva dobra i od ruku njezinih Bogu ne brojao. I svemu sam se tome radovao, jer mudrost sve donosi. Još nisam znao da je ona roditeljska svega toga. I ona što nauči bez primisli. To bez zavisti predaje. Bogatstva njezina ne skriva. Ona je neiscrpljiva riznica ljudima. I koji se njome služe, postaju prijatelji Božji, preporučeni darovima njezina nauka. Riječ Gospodnja. Čitanje poslanice Svetoga Pavla Apostola i Efežanima. Braćo, svakom je od nas dana milost po mjeri dara Hristova. On i dade jedne za apostole, druge za proroke, jedne opet za evanđeliste, a druge za pastire i učitelje, da opremi svete za djelo služenja, za izgrađivanje tijela Hristova, dok svi ne prispijemo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do čovjeka savršena, do mjere uzrasta punine Hristove. Da više ne budemo nejača kojom se valovi poigravaju i koje goni svaki vjetar nauka u ovom kockanom ljudskom, u lukavosti što put krči zabudu, nego istinujući u ljubavi, da poradimo
Riječ Gospodnja. Pravednikov je jezik odabrano srebro, a njegove su usne hrana mnogima. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus se ukaza 11 i reče im: pođite po svem svijetu, propovijedajte Evanđelje svemu stvorenju. Ko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se. Ako ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju, ime će moje izganjati zbolude, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. I Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjedne s desna Boga. Oni pak odoše i propovjedahu posvuda, a Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakovima. Riječ Gospodnja. Poznajemo li svetoga Antuna Padovanskog? Sigurno možemo reći da i ne. Možemo reći poznate su nam neke stvari iz njegova života. Čuli smo toliko propovjedi o svetom Antunu Padovanskom. Možda smo i pročitali njegov životopis. Znamo sve što je činio sveti Antun Padovanski. Znamo i za što ga molimo i što mu povjeravamo u svojim molitvama. Znamo što tražimo i znamo zašto ga volimo. Jer nam se čini da je jako pažljiv na naše najkonkretnije potrebe. On je nebeski prijatelj, o kome ne moramo znati previše i kojega ne moramo zikati svaki dan, ali kada se utečemo u molitvi svetom Antunu Padovanskom, vidimo u stvari da je pažljiv i odgovara na sva naša očekivanja. Takav je sveti Antun Padovanski. Malo poznan, puno štovan i toliko voljen. No, sam sveti Antun Padovanski nije se uopće trudio da bude poznan. Sin portugalskog plemića mogao je imati ugodan život, pa čak i kao svećenik. Obdaren vrlo velikom inteligencijom i krasnim darom govorništva, mogao je imati prekrasnu karijeru i biti u jednoj ili drugoj domeni slavan za sebe, za svoju obitelj ili svoju domovinu. Možda je jedno vrijeme i razmišljao o tome, no
svjedočanstva franjevačkih mučenika iz Maroka odvela su ga na sasvim drugi kolosijek. Sveti Antun je htio da Isus Krist bude srce njegova srca. Htio je da se Božja njeznost očitovana u ljubljenom Sinu Božjemu, koji je uzeo ljudsku narav i počeo život među nama kao malo dijete, da bude centar njegovih misli i djela. Sveti Antun je izabrao najradikalniju školu svoga vremena. Danas bismo to rekli, najbolju školu je izabrao. A to je bila škola svetoga Franje Asiškoga. Škola siromaštva i poniznosti. I ne samo da je pristao na tu školu, nego ju je i volio, obožavao, kao i školu bratskoga života, intenzivno življenu sa drugom, manjom braćom i s muškarcima i ženama koje je susretao na svom životnom putu. U toj i takvoj radikalnosti života, koja nam se možda čini bezumnom, prepoznao je mudrost koja je ljudska i čini ga bližim svim živim bićima. Živeći zajedništvo s Bogom, živio je zajedništvo sa svim živim bićima. Bio je poznati propovjednik, znao je Bibliju napamet, ali nije ostala nijedna jedina njegova propovjed napisana. Možda jedna. Nije napisao nijednu knjigu, ali zato znamo, spominjući ga se danas, jako dobro osjećamo da je sveti Antun primio ono što oko nije vidjelo, ni uko nije čulo, ni u srce čovječije nije ušlo, to što je Bog pripravio onima koji ga ljube. Sveti Antun je znao, Bog čini sve da mrtvi nađe život. Znao je da u ovome svijetu Božjim očima najvažniji su siromašni, maleni i prezreni. Znao je da se grešnici uvijek mogu obratiti i vratiti pravom iskustvu kršćanskog života. Sveti Antun je znao, a znao je i uvjeriti svoje slušatelje da ne postoji banalan i promašen život. Ne postoji život koji se ne bi Bogu svidio, koga Bog ne bi prihvatio i volio. Sveti Antun ništa nije htio znati osim Isusa Krista i to raspetoga Mesije. Tako je bio i ostao sol zemlje. Netko, zahvaljujući kome, mnogi ponovno okus i miris, smisao života osjete u svom životu. Tako je bio i ostao svjetlo svijeta. Netko na koga možemo položiti pogled u bilo kojem trenutku svoga života. Jer njegovo svjetlo ne ponižuje, nego tješi. Njegova svetost ne zadivljuje, nego umiruje. Njegova čednost ne zasljepljuje, ali nas tješi da se nadamo da su naše slabosti, naši kompromisi, naše osrednjosti nadoknadivi s onim što je u njemu preobilno. Braćo i sestre, dolaskom na svetu misu i molitvom želimo danas biti blizu svetoga Antuna. To tako prihvaćamo i želimo da nam podari Antun jedinoga koga se zanimao i zbog koga je on sva živa bića volio, Gospodina Isusa Krista. Dolazimo moliti, tražiti za mnoge materijalne i duhovne potrebe. I u pravu smo. Ali znajmo
da nam molitva prije svega omogućuje da primimo Duha Svetoga, samu mudrost koja je boravila u Isusu Hristu. Tražimo od svetog Antuna Padovanskog pomoć u konkretnim materijalnim potrebama našega života i u pravu smo, jer materijalno je uvijek temelj za duhovno. Prihvatimo da sveti Antun Padovanski daruje i bolje nego što ga znamo moliti ili što se nadamo. Ne nužno ono što očekujemo, već možda iskustvo prijateljstva, pogled koji prašta, Božju nježnost i milosrđe. Danas primamo jamstvo da on, sveti Antun, gleda na nas s dobrohodnošću i da nas sam Bog gleda u nježnosti i privlači k sebi u život vječni koji već počeo ovdje na zemlji našom živom vjerom. Dakle, braćo i sestre, danas molimo i vapimo, zahvalimo za sve ono što nam je darovano, ali zahvalimo i odmah i za ono što tražimo. Da, sigurno malo znamo o svetom Antunu Padovanskom, ali zato ga prepoznajemo i volimo gledati u Božjoj slavi kao moćnog zagovornika. Molimo Boga da i mi jednom budemo sudionici te iste slave u vječnom životu i da djela svetog Antuna, koja svijetle kao biseri, budu vodiči na našem životnom putu. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Cijeli svijet da uživa mir i zaštitu Božju, da prestanu ratovi, potresi, epidemije, molimo te. Za tvoju svetu crkvu, da bude svjetlo narodima, molimo te. Da sve nas, osobito ovogodišnje prvopričesnike, da bi bili hranjeni svu dječicu, zajedno tihu, pratim zapravo svetog Antuna, molimo te. Sve ljude različitim potrebama, da strpljivo iščekuju znakove spasanja i sigurno dolaze nama i svoje pouzdanje stavljaju u Gospodina molimo te. Za svakog učinitelja ovog samostana, da ih nagradiš, ove na zemlji radosti, oni koji su primili nebeskim mirom molimo te. Uzviši nebeski Oče, ove naše molitve
po svome Sinu Hristu Gospodinu našemu. Amen. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoje smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedino. Spomeni se, Gospodine, crkve svršenog svijeta, u svršenog ljubav i zajedno spavu naše Franu, biskup naše Roka i svetom svećenstva. Spomeni se svih pokojnih Franjevaca i svih dobročinitelja ovoga samostana. Neka oni koji su kršteni u različnosti Tvoja Sina postane dvignicom njegova uskrsnuća. Spomeni se naše braće i sestra, koji usnuše u nadu uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudjenici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, svetim Antonom Padovanskim i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Hristu i s Hristom i u Hristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim navodom poučeni, usuđujemo se moliti pjevajući. Oče naš, koji jesi na nebesima,
blago onima koji su pozvani na Gospu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš otrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pričaširat ćemo ovdje na sredini, a kad Rado će ići gore na galeriju.
Otca Svetoga Krista, Božju silu i Božju mudrost. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, od tajstva koja primismo neka u nama hrane onu vjeru koja nam je predana po apostolskom propovjedanju i za koju se blaženi Ambrus svom dušom zalagao po Hristu Gospodinu našemu. Izvolite, sestri. Draga braće i sestre, Bogu hvala na ovom danu i normalizaciji koja se pomalo vraća. Nakon 2 godine imamo u divnu procesiju šarenu, lijepu, puno cvijeća, puno boja, ni Benetton ne bi kako složio, ali stvarno uzvišeno za ovo cvijeće, uz ovu djecu, kuće, toga ne pripada situaciji, da se selimo s ovaj dan, Svetog Antuna, i kao što je naš dragi propovjednik reče, nešto kako je ovo prelomni datum godine, škola završava, svi se veselimo 5-icama, 4-icama, 3-icama, 2-icama i plaćemo za jedinicama. Hvala propovjedniku na lijepoj sadržajnoj besedi. On je bio od Nikadskog samostalna u gradu, Tomislav Kraljević. To je neka još Badijana kod nas. Dakle, ono što mi zovemo Badijana, mi zovu prirodu. Hvala na tome. Hvala našim rektarima i onima koji su nosili kip, koji je poprilično težak i kome su se izdvojili. Hvala našim asistentima. Hvala onima koji su pomogli da uredi ovaj prostor, ima tu puno malih sitnih stvari i malih domaći. Posebno hvala Mariji Karač i Mariji Brojić koji su i ove godine složili vijenac oko Svetog Antuna. Nadam se da će to biti nešto zvali sa vijencem i onima koji su naravno ponavljaju cvijeće s ljubavlju. Da jedna gospođa, naš divno, jedna žena nije mogla ni doći u bolesti svoj. Sada želi pomoći jako imamo cvijeća. Evo, hvala je Josica da nosila na nju i njezina bolesti muža. Večera se misa za Božićnicu u samostanu. Ovaj samostan ne može bez vas ostati, a 600 godina je ovdje i opasnost je da se ugasi. U zadnji moment smo i ove godine spriječili da ostane praznik. Vašoj molitvi dobroti, vašoj pomoći i molitvi i potpori, nadam se da neće se nikad ugasiti ovaj samostan koji je od 1391. ovdje, a ovo je od 1585. ovi stupovi jači nego jednu gradu. Nema grad ovakvi golemi stupovi. Možemo konkurirati gradu dakle. Večeras posebno zahvaljujem našim pjevačima i počastit ćemo i nekom malo večerom za trud koji kroz godinu čini. Prvi mah izgleda mali, ali kad je godina poprilično duga, onda je to veliki trud. Osvete vam, dragi pjevači, svima hvala i nastavite istim žarom i privucite i ove druge koji imaju sluha, ali malo smo. Dođite pjevati, pjesmu uzveličavamo sve ovo. Kako sam nekoga izostavio, neka mi oprosti Gospodinu hvala još jednom novom lijepom danu koji imamo sada završeni blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.
prenosio ga na pomaž, tu si dobro.